Hvala lijepa. Ja koliko razumijem vaša tema je uz suglasje koje imamo u pogledu borbe protiv korupcije i jačanja neovisnosti pravosuđa i njegove učinkovitosti je tema digitalizacije. Tema digitalizacije je uz zelenu transformaciju glavni okvir cijeloga smisla programa EU iduće generacije, ne samo za nas nego i za sve ostale. Vi ste čuli u uvodnom izlaganju da smo mi dobro iznad i 37% i iznad 20% kada je riječ o evaluaciji ulaganja koja su ovdje predviđena. Cilj digitalizacija, uskoro je, vidjet ćete, predstavit ćemo novi središnji portal e-građani koji će po meni ostati jedna od ostavština koju će naši sugrađani koristiti. Sad to koristi negdje oko 1.300.000 sugrađana, ja vjerujem da će koristiti više, a projekti u pravosuđu koji trebaju omogućiti bolje funkcioniranje su sigurno korisni, bili oni iz 2013. ili sada.